pričali smo puno puta i pričamo ne samo o toj situaciji, nego o svim drugim situacijama i to nije točno da se o tome ne govori. Vi kad dođete na sjednicu predsjedništva morate doći, morate biti ovdje i raspravljati i svatko može reći što misli. Ali nije ovdje stvar da vi sad želite na silu da postoji nekakva, postoji nekakvi sukob u HDZ-u. Sukoba ljudi nema. Ivan Anušić je župan, on nije u vladi i on se svakodnevno sama, s nama ne sastaje. Mi smo u vladi na užem kabinetu, mi smo svaki dan zajedno. On je župan, on djeluje u Osijeku i on mnoge informacije i nema i nije prisutan na tim sastancima. To vi znate više o Ivanu Anušiću kao potpredsjednik vlade? Pa ja znam jer sam na sjednicama vlade. Da, u kojoj slučaju informacije koje se odnose na Franu Barbarića? Rekao sam što se tiče Frane Barbarića, što se tiče cijele te situacije. I nemojte da to sad ponovno kažem. Bojim se da Ivan nije dovoljno bio informiran, a razumijem ga, je župan, nije ministar, nije u vladi, da neke stvari možda nije iskomunicirao onako kako bi komunicirao netko koji sve informacije ima. Znači vi mislite znači, da Frane Barbarić nije u te HDZ? Ja to nisam rekao. Pa ja sad pitam. Vidjet ćete kad se donesu odluke, kada vlada, predsjednik vlade, zajedno sa svima nama, kad se odluke donesu, onda ćemo o tome komunicirati.